Evo, onda zadnje pitanje, znači hrvatski turizam 2025. ali kao što smo rekli, tu su imaju dva pitanja, jedno gdje je trebao biti da ove nije bilo pandemije i ovo drugo, nažalost, sa ovom pandemijom. Da, mislim da ovaj moj uzdak dovoljno govori sve ovako. Prvo ću odgovoriti na ovaj dio gdje smo trebali biti da nije bilo pandemije. Mislim da bi sada hrvatski turizam parao oblake, uistinu, da bi bio neprikosnoven, apsolutno, da bismo išli u onu priču kvalitete iznad svega, išli bismo. Mislim da bismo išli u smjeru, a to mogu reći recimo Dubrovnika, Splita, znači 4+, uzmimo Vestibul, uzmimo Jupitera, recimo Dubrovnik, znači 4+ u cijeloj priči. Tako da uistinu bili bismo top. Baš ono top. Eto, nema drugog. Ma ne, ma ne treba se uopće uspoređivati s Monte Carlo. Bili bi Hrvatska, bili bi jedinstveni, dobri. Pazite, gdje imate još na svijetu babu Mandu na Pazaru, u Splitu, pa Koreanca, pa Amerikanca, pa nekog redikula i ne znam, nekog poslovnog. Razumijete o čemu vam ja govorim, o kojem miksu, šta mi imamo u Splitu. I onda mi nađite to negdje na svijetu, u Sao Paulo, u New Yorku i tako. Taj dašak, taj šarm, ja to zovem mediteranski šarm, dalmatinski šarm. Ista stvar nam je u Zagrebu, ista stvar nam je, znači u cijeloj Hrvatskoj, ista stvar je u mojim Našicama. Znači, to je unik i to je the best of. I mi smo stvarno bili na putu postati best of. I mi jesmo i danas smo mi best of. Evo, odite kod moje prijateljice Suzane Vrtičević u San Cancijan u Istru. Pa oni su top. Top na cijelom svijetu, nema jačega. Da. Ne postoji ništa jače na ovom svijetu od toga, ne postoji. Mi smo bili na putu, sad nažalost to je pandemija zbombala, evo recimo za jedan family odmor. Šta ja valama napravio s ovim Mara klubovima tamo u Ravcu ili Maista tamo u Rovinju. Mislim, to su stvari koje su top na svjetskom nivou. I ta pandemija, ono kako sam rekao, znači ona je nažalost napravila rez skalpelom gdje je odrezala sve sa 100 na 0. Sa 100 na 0. I šta smo sada? Ne. A mi ne utječemo na ništa. Apsolutno na ništa. Mi možemo samo sjesti i plakati. Znači kako će biti sa stožerom, kako će biti propusnost granica, kako će biti to. Who knows? Nemam pojma. Gdje ćemo biti 2025. Pa bojim se na istom mjestu kao i sada da ćemo raditi ovaj posao kojeg volimo najviše na svijetu. Ako nas prije toga, a nadam se da neće, nešto ne strefi, i vjerujem da će Hrvatska biti među top 3 destinacije u Europi, ne u EU, već u Europi, za poželjeti za putovati.